Nova prometna rješenja u našem gradu, odnosno izgradnja kružnog toka kod Fine, koja predviđa i rekonstrukciju ulice Petra Svačića, digla je na noge stanare te ulice, koji svoje nezadovoljstvo odnedavno izražavaju na društvenoj mreži Facebook, gdje su otvorili posebnu stranicu, a ovih dana prikupljaju i potpise onih koji su protiv predloženih prometnih rješenja. Glavni krivac je da kako gradonačelnik Zvonimir Novosel, koji ga ugošćujemo u današnjoj središnjici. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i vama i svim slušateljima Radio Jaske i naravno stanovnicima ulice Petra Svačića. Kažem vam i želim vam dobrodošli, no ne baš dobrim povodom, jer najbolje je kad sve ide glatko, a ovdje se problemi pojavljuju na samom početku, rekla bih čak i prije početka pa dobro iako ne bih se složio da je da se radi o nečem što nije neki dobar razlog za naš razgovor razlog je itekako dobar radi se o jednom od projekata koji će podići kvalitetu života i sigurnost prometa u našem gradu S obzirom da su ipak nastali problemi ja bih voljela da krenemo od početka da evo s vašeg kuta gledanja pojasnite ovu situaciju Naime, eto, moram priznati da me malo i neugodno iznenadila činjenica koja se pojavila ovih dana u javnosti oko interpretacije projekta uređenje i izgradnje dijela ulice Petra Svađića, odnosno da našim slušateljima slikovito pojasnimo, još tamo s početka 90. godina usvojen je urbanistički plan grada koji je podrazumijevao da će se na križanju ulice Bana Jelačića i stare Karlovačke probiti, znači dio ulice koji će spojiti ulicu Petra Svačića i dom zdravlja sa glavnom cestom odnosno ulicom Bana Jelačića. Znači taj projekt nije neki neka nova izmišljotina mene ili e, djela uprave koja danas upravlja gradom Jastribarskom, već i to je to jedan logični slijed činjenja po planovima koji postoje već od 30. godina ili 20 i nešto godina u našem gradu. I mislim da se tim projektom neće dogoditi ništa loše dapače, mislim da će ta izgradnja te ulice i uređenje postojeće ulice Petra Svačića značajno kvalitetno utjecati na život njezinih stanara. Zapravo to je najavljeno već i donošenjem proračuna koncem prošle godine. Je li tako? Tako je. Znači, o toj temi se raspravljalo tri puta. Prvi puta kod donošenja proračuna i programa gradnje koji se tiču proračuna grada. Drugi puta kada se govorilo o suglasnosti grada za kreditno zaduženje Hrvatske banke obnovu i razvoj koji će djelomice financirati te projekte i treći puta kada se davala suglasnost meni kao gradonačelniku da sa hrvatskim cestama sklopim sporazum oko izgradnje, ali se radi o jednoj zajedničkom projektu obzirom da je stara Karlovačka državna cesta i to je jedan projekt koji će se objediniti. I moram reći da unatoč onom što se sada želi prikazati kroz ovu inicijativu dijela stanara te ulice, da je zapravo činjenica da su svi gradski vijećnici jednoglasno podržali taj projekt i mene ovlastili za sklapanje sporazuma sa hrvatskim cestama i početak gradnje te ulice. Sporazum je bio nužan jer se radi o tri razine, ako tako mogu reći vlasništva. Spajaju se državna, županijska i lokalna cesta. Tako je. Petra Svačića je nerazvrstena cesta koja je pod upravom grada, Stara Karlovačka je državna, ulica Bana Jelačića je pod upravom županijske uprave za ceste i moram reći da je u postupku ishođenja dozvola, dozvole, lokacijske dozvole za tu gradnju, te prometnice i tog križanja dobivena suglasnost svih dionika, neko se tu spominjala se i kulturna baština, zaštita, spomenika kulture i tako dalje, sve suglasnosti su pozitivno dobivene. Stanovnici ulice Petra Svačića bune se zato jer je njihova ulica do sada slijepa, a sad će biti prometna, ona će naime izbijati da tako velim na taj budući rotor. Evo, ja bih zaista volio prije svega postaviti pitanje našim slušateljima, vašim slušateljima, našim sugrađanima. Da li misle da je postojeće stanje prometno u gradu zadovoljavajuće? Ne samo u toj ulici, nego u većini ulica na našem području. I volim istaknuti jednu činjenicu da zapravo u zadnjih 30 godina je što se razvoja prometne mreže građeno ništa ili malo izuze ovih zadnjih nekoliko godina kad smo počeli sa gradnjom rotora koji, na koji se evo, prošle godine spojio naš nadvožnjak s dijela obilaznice s kojim smo došli do radničke ceste i svega onog što dalje planiramo. Naravno da ti projekti su toliko opsežni da ih ne možete izvršiti u jednoj godini. I naravno da ponekad se neka rješenja iz ovog privremenih ovih faza gotovosti čine kao možda i nelogična ili nedovoljno završena i tako dalje. Sve to točno. Međutim, svake godine nastojimo tu sliku širiti i doći do onog što se zove cjelovito rješenje e, izgradnja ovog rotora i ove ulice ima nekoliko značaja prije svega vi znate da je glavna gradska cesta stara karlovačka ulica koja zapravo cesta koja prolazi glavnim gradskim ulicama, znači ulicom Vlatka Mačeka, Štrosmarovim trgom, ulicom Braće Kazić i dolje ulicom Franje Tuđmana do Cvetkovački vani, je vrlo opterećena ulica sa vrlo velikom e, nesigurnošću u prometu. Bili smo svjedoci velikog broja nesreća, bili smo svjedoci i tragičnih posljedica u tim nesrećama i bili smo svjedoci i svjedoci smo činjenice da građani i od nas kao grada, ali i od hrvatskih cesta koje su vlasnik i upravitelj te ceste traže da se sigurno prometa poveća. Izgradnja križanja na način da postoje kružni tok na ovom dijelu kod Fine, odnosno kod Kapele Svetog Duha, odnosno križanja sa ulicom Bana Jelačića, ide u smjeru toga da uspori promet, da ne zakoči protočnost, znači ne radimo klasični semafor gdje će se stajat minutu ili pola minute ili ovisno kako se semafor isprogramira, a gdje će se značajno usporiti promet i povećati protočnost. I to je, rekao bih svima koji imalo nešto razmišljaju o prometu najbolje rješenje. A to zapravo ima i veze sa budućim zatvaranjem prometa na Štrosmojrovom trgu? E, vidite, ta, ta tema i zatvaranje prometa na Štrosmojrovom trgu je zapravo jedna vrlo ishitrena tema koju grupa građana koja je, ovu, rekao bih, ovaj nemir oko tog projekta stvorila u javnosti, eksploatira. Znači, prvo jedna, jedna činjenica koja je vrlo važna. Stara Karlovačka nikad neće moći biti zatvorena za promet i stara karlovačka je ulica državnog ranga i ona će uvijek biti glavna prometnica kroz grad Jastrebarsko znači nikakav potez jednog križanja neće moći zatvoriti ulicu uh, naš uz trg jer je to naprosto državna cesta. I izgradnja ove ulice kao što se pokušava potencirati u ovom dopisu koji je i ovim e, kroz medije koje ti, e, ta grupa građana komunicira da će se odjednom sav promet starom Karlovačkom preusmjeriti u Petra Svačića. To je naprosto nemoguće znači mi niti ne smijemo tranzitni promet sa državne ceste seliti u male gradske ulice tim više što prometnim rješenjem i glavnim projektom je predviđena zabrana prometa teretnim vozilima upravo kroz ulicu petra svačića ona će morat na križanju sa ulicom petra svačića nastaviti dalje državnom cestom zapravo radi se o jednoj onda nepotpunoj informiranosti pa ja ne znam da li je nepotpuna informiranost ili je namjera eto možda jedan dobar projekt napraviti lošim ako gledate kako sada izgleda ulica petra svačića onda ćete vidjeti da je to ulica koja nema nogostupa koja je kolnik jako loše kvalitete i koja svojim stan standardom sada je sve samo nesigurna ulica ovim projektom ta ulica će se proširiti znači kolnik će se proširiti dobit će se obostrani nogostup i dobit će se biciklistička staza znači da li to je to da li je to e, ulog u povećanje ili smanjenje sigurnosti stanara te ulice eto dajem našim građanima nek sami procijene. Ali stanari tamošnje stambene zgrade ističu upravo da će sigurnost djece doći u pitanje jer u samoj toj zgradi oni navode dvadesetak djece je. Na području grada živi nekoliko tisuća djece koji žive u raznim ulicama i raznim naseljima. Ne znam da li stanari, zapravo ne bih čak nepravedno ni optužio sve stanare te zgrade. Zapravo nikoga ne optužujem, ali postoje oni koji su glasni i koji govore činjenice koje ne stoje. Da li su se ti isti stanari pitali kako je živjeti djeci u ulici Kralja Tomislava, znači koja je samo 50 metara ili deset metara od njih i da li tamo djeca imaju dovoljnu razinu prometa. Pa ne možemo dijeliti na djecu prvog i drugog reda. Sve ulice u gradu zahtijevaju dugoročnu obnovu i što je najvažnije mi na toj obnovi radimo, znači projektira se velik broj ulica u našem gradu koje će eto nekim redoslijedom kako će biti financijski moguće biti rekonstruirane na kvalitetni način kad govorimo o djeci onda evo spomenut ću da se ovih dana može isto tako vidjeti jedan od uradaka tamošnjih stanovnika djeteta koje ima transparent i, i na kojem piše zašto striček zvonko želi da živim na glavnoj ulici nije to baš lijepo za vidjeti, a nije ni lijepo zloupotrebljavati djecu u te svrhe? Upravo ste mi možda sad i uzeli misao, jer naravno ne da to zazivam, ne, neću zaista prema nijednom svom sugrađanu nikakav potez negativan činiti. Na kraju kraja mene zaista zanima i cijenim mišljenje svakog sugrađana. Ne moramo uvijek jednako razmišljati, ali ovi neki kao što ste ih nazvali uraci, možda čak su i primjereni za ocjenu pravobraniteljice za djecu. Znači, ne možemo se skrivati za djece. Mi smo roditelji, mi smo ljudi koji vodimo ovaj grad i mi smo ti koji djeci stvaramo budućnost. Ponavljam još jednom, ako je, gledajući s perspektive djece, ulica koja nema nogostupa, sigurnija od ulice koja ima dva nogostupa i odvojenu biciklističku stazu, onda ću sasvim sigurno stati na stanovištu da je ova nova, uređena, kvalitetna, moderna ulica sigurno sigurnija za djecu. A da bih svoje dijete legao na cestu ili sjeo na kolnik da pokušam aktualizirati neku temu, to vjerujte mi ne bih nikada. Dobro, zašto se sad to evo baš ovih dana aktualiziralo? O tome se na Gradskom vijeću govorilo koncem mjeseca travnja. Tad je koliko se sjećam, jedini i gospodin Rubenić sudjelovao u diskusiji, drugi nitko e, nije se protivio tome. A sad zašto to govorim? Zato što e, stanari vele da će preko gradskih vijećnika pokušati utjecati na provođenje odluke. Odluka je donesena. Odluka je donesena, ali znate čak zapravo nije ni važno, znači nisam od onih ljudi koji išta lomi preko koljena. Ovo je tema o kojoj smo spremni ako treba još jednom i razgovarati sa građanima i pogotovo stanarima te ulice, prije svega zato što im želim podastriti činjenice. Ono što želim reći je da smo te projekte, pa između, znači projekte uređenja svih ulica u gradu, prezentirali već dva puta javnosti. Iskreno nisam vidio niti jednog od ovih potpisanih inicijatora ove inicijative tada na tim javnim raspravama na koje su bili pozvani zaista svi sugrađani. To su bile dvije javne rasprave. Jedna je bila večernjakova anketa koja je održana, čini mi se, u listopadu prošle godine, a mjesec ili dva prije toga pozvali smo stanare svih ulica koje projektiramo i vlasnike lokala, znači gospodarstvenike čiji su objekti u tim ulicama da im pokažemo na koji način vidimo budućnost tih ulica. Mogu vam reći da nisam čuo niti jednog negativnog komentara, da pa će svi su pohvalili dizanje standarda što se tiče biciklističkih staza, nogostupa i ono što je najvažnije, u najvećem broju tih ulica radimo lokacije za bočna parkiranja, jer time ćemo otvoriti kad se svi ti projekti rade više, više, od otprilike 200 novih parkirališnih mjesta u centru grada. U sve to je li politika upletena? Je li počela uh, predizborna lokalna kampanja za lokalne izbore sljedeće godine? Pa znate što, uh, moguće da je to, ne želim podcrta, podcrtavati da je to tako. Možda zaista ti ljudi u dobroj namjeri nisu razumjeli što će se sa njihovom ulicom desiti tu čak mogu reći da mogu prihvatiti i krivnju da možda nismo uložili još dodatne napore iako smo javnosti predstavili projekt uređenja te ulice, raspravljali o njemu nekoliko puta, čak i ga komunicirali putem naših web stranica i tako dalje. Ali tu recimo da mogu prihvatiti čak i činjenicu da želim i ako treba ponovo stanem pred te građane, da im objasnimo što je činjenica. Znači, treba reći iskreno i otvoreno nikakav promet tranzitni ne može se neće i ne smije skrenuti sa stare karlovačke ulicu petra svačića izričito i decidirano tvrdim promet teretnim vozilima ulicom petra svačića bit će zabranjen a ovaj projekt je jedno kvalitetno rješenje prije svega za sugrađane jaske jer će njihov odlazak od točke A do točke B biti znatno kvalitetniji a i raspored rekovih opterećenosti u gradskih ulica će biti ujednačen. No taj projekt je još uvijek u papirima da tako velim konkretno se ništa nije počelo događati kad će? Pa evo, ovog trena vam moram priznati da sudbina tog projekta ovisi o vladi Republike Hrvatske, koliko god se to činilo absurdno, ali obzirom da se dio izgradnje te nove prometnice financira kreditom Hrvatske banke za obnovu i razvoj, potrebno je da grad još dobije pisanu suglasnost vlade. Obzirom na činjenicu da vidimo kako vlada funkcionira, iskreno dvojim kada će ona to, tu odluku donijeti. To nije nikakva politička odluka, to je tehnička odluka Vlade i ne procjenjuje se tamo da li smo mi njihovi ili nismo njihovi. Da, pretpostavljamo Bek... prostor da je već Ministarstvo financija dalo svoje mišljenje je, je, da je to je. samo formalnost. jedna je, to je formalnost, ali evo iskreno brinem se, neću reći da sumnjam, jer želim vjerovat da će se ipak suglasnost desiti, ali brinem se zbog toga da li će Vlada i tu tehničku stvar odraditi. Dobro, a što onda? dalje? Pa dobro, naći ćemo mi rješenje da onda nađemo druge modele. Međutim, ono što je sasvim sigurno ta, taj to križanje i probajte ulice će se graditi ako se i desi da zbog eto, situacije sa Vladom se to pomakne za koji mjesec, neće to biti tragedija, ali želio bih da uspijemo ispoštivati one planove i, i termine koje smo planirali. Sve ovo povezano je zapravo s našom takozvanom obilaznicom, tako je naime se neslužbeno zove cestom GG1. Pa da, to je, rekao sam, to je možda jedan nesretan, nespretan naziv koji se rabi već dvadesetak godina, jer se ta cesta zvala obilaznica, iako svi znamo da je to zapravo druga grad, glavna gradska prometnica koju smo izgradili do radničke ceste i ono što je sada činjenica da najveći teret te izgradnje trpi upravo stanari radničke ceste. Ali su za razliku od ovih pojedinaca, ti ljudi zaista realni i shvaćaju da to nije kraj priče. Mi smo ovog trena u postupku ishođenja lokacijske dozvole za nastavak gradnje prometnice GG1 od radničke do murata. Znači cesta bi trebala ući u onoj najnižoj točici gdje je skretanje za skladište ono bivše vojno. I to će biti onda trajno rješenje koje će praktički već u Muratu moći skrenuti jedan dio uh, automobilskog prometa na te prometnice s tim da napominjem da i dalje tranzitni promet pogotovo teretni mora će ići glavnom gradskom cestom znači starom karlovačkom Evo mi smo sad razgovarali o tom nazovimo ga trećem rotoru uh, proteklih mjeseci se govorilo o dva rotora koji ih isto tako još nema. To su projek ovaj projekt vodi grad jastrebarsko Ova ostala dva projekta to je rotor Cvetkovačka Trešnjivka i rotor Plodine Konzum. To vode Hrvatske ceste. Vi znate da je tamo isto dolazilo do smjena uprave, do određenog, rekao bih, vakuma oko općenito realizacije projekata svih unutar hrvatskih cesta, iako znam, jer sam, rekao bih, na tjednoj razini u kontaktu sa djelatnicima hrvatskih cesta da se na tim projektima radi i sada se rješavaju imovinsko-pravni odnosi na tim lokacijama. I vjerujem, ono što su hrvatske ceste isto nagovijestile, da bi ove godine trebali ići tenderi i natječaj za građenje, pa vjerojatno i početak gradnje. Evo, u očekivanju ta dva rotora, a i ovog trećeg, da nekako rezimiramo. Ovih dana nezadovoljni stanari ulice Petra Svačića skupljaju i potpise. Što oni s tim potpisima mogu postići? Pa ne znam što mogu postići. Mogu postići da aktualiziraju temu. Međutim, jasne su procedure. Postoji nešto što je legitimna odluka gradskog vijeća koje je jednoglasno, napominjem, tu odluku donijelo, a to je da taj projekt nije upitan. I drugo je da eventualno nešto što može obvezati gradsko vijeće da promijeni odluku je referendum. Ali budimo iskreni i realni ili se radi o nerazumijevanju od strane tih pojedinaca ili se možda radi onom što ste vi rekli, a to je početak kampanje. A i s jednim i s drugim značimo se nositi. Nadam se da su ovaj naš razgovor s posebnom pozornošću slušali stanovnici ulice Petra Svačića i okolnih ulica koji su uključeni u ovu, nazovimo je malu lokalnu pobunu protiv ovog projekta. Pa evo, na kraju, što biste im vi poručili kao prvi čovjek grada, dakle kao gradonačelnik i kao stanovnik Jaske? Pa prije svega kao jaskanac ću ih reći nešto što mislim. Naravno i kao gradonačelnik, jer tu dužnost obnašam dvadeset četiri sata dnevno ali kao jaskanac želim reći da prije svega e, otvoren sam za razgovor sa svim tim ljudima e, ako imaju bilo kakvih pitanja, primjedbi ili prigovora na taj projekat moja vrata su otvorena, dapače čak ne samo da ću čekat da li će neko zakucati na vrata nego sam spreman i u vrlo kratkom roku prezentirati još jednom tim stanarima te ulice, ali i svim zainteresiranima u Jastrebarskom taj projekat i samo ih molim da ne nasjedaju ni na kakve, rekao bih, političke priče. Ako zaista postoje nerazumijevanje, onda ćemo nejasnoće ukloniti i vjerujte mi da kad jednog dana taj projekt bude završen, a vjerujem da će to biti uskoro, ti će stanari biti ponosni što imaju lijepu, novu, sigurnu i modernu ulicu. Evo, u očekivanju od toga zahvaljujemo. Hvala i vama.